kako će ga HDZ-ovci braniti u srijedu kada oporba očekivano je to bude studija? Dobro, to nije to bit afere JANAF. Da, ali je malo... Bit afere JANAF je nešto sasvim deset. Složit ćete se da je malo neobično da ako dođe eventualno do nekakvog ispitivanja od strane USKOK-ovih istražitelja, da ispituju svog budućeg možebitnog šefa. Ja koliko shvaćam, on je već ispitan. U toj aferi? Sam je rekao to već i u nastupu u Saboru, a možda i u intervju. Dakle, oni su sve ljude koji su tu spominjali u nastupu. Dosadašnje iskustvo, program, način na koji odgovarao na pitanja, nije bilo nikakve kreacije i svak može reći što misli. Mi smo obavili transparentnu proceduru, nju je započelo po zakonu Državno odvjetničko vijeće, mogu se javiti svi pravnici u Hrvatskoj koji žele to biti da ispunjavaju uvjete. Ovi koji su se javili provjereni su od strane Državno odvjetničkog vijeća, održana je javna rasprava u Hrvatskom saboru, saslušanje trajalo više sati i javnost i zastupnici su mogli vidjeti što kandidati nude i kakvi su. Mi smo obavili isto tako vrlo temeljit razgovor sa svim kandidatima na razini povjerenstva kojeg je vlada oformila. Nakon tih razgovora je povjerenstvo donijelo jednoglasnu odluku da je od kandidata koji su se kandidirali, gospodin Turudić bio najbolji. Temeljem cijele te procedure mi smo ga predložili. Mi za to prijedloga stojimo. Da li će se on